utopija, razumiješ? Kako si došao sa 18 godina do Indije, do toga I svega, to je upitno, iz jedne Jugoslavije, kako si... A čujte, išao sam, ali prvo išao sam u Dansku, išao sam pretežno sve autostopom. Kako sam ostao živ, da me sad pitate, ne bi ponovio. Ja sam ostavio tamo da se pomiješa ribizl i naranča. Imaš otvorene sokove na šanku. Uči se trava i tako. Da. Okay. Vraćaš se... Puno trave. Užasno puno. Ja ne mogu tamo doći sa nekom ustaškom ikonografijom i vikati za dom spremni, niti vrijeđati Srbe, jer to ne prolazi.